Šokantne vijesti koje su rastužile cijeli pravoslavni svijet. Žalost za cijelom necijom. Nitko nije očekivao takvu tragediju. Jedan od najvažnijih i najomiljenijih ljudi je preminuo, a sada ga oplakuje zemlja. Vijest o njegovoj smrti ostavila je cijeli svijet hladnim, a svi njemu bliski ljudi utjehu pronalaze u pomisli da je sada tamo gdje mu je mjesto, zajedno s Bogom kojem je služio cijeli život. Saznajte o kome se radi sljedeće. U ponedjeljak ujutro, njegov nadbiskup blaženstva Krizostomos I, poticatelj pravoslavne crkve Cipra, umro je nakon što je zaspao u 81. godini. Otac je strašno patio u posljednjem dijelu svog života zbog bolesti koju je imao. Nadbiskupija je navodno objavila da je njegov Bjetatut Krisastam umro 7. studenog 2022. u 6:40 ujutro. Njegov Bjetatut Krsostomos rođen je u selu Tala u regiji Pefos na Cipru 10. travnja 1941. 1. listopada 2006. prije više od 15 godina. Ustoličen je nadbiskup Novog Justinijana i cijelog Cipra. Crkva koja se nalazi na području Cipra je autokefalna crkva, koja je osnovana na Ekumenskom saboru Efesa 431. godine. Otac je bio osoba draga mnogim ljudima, među kojima nisu iznimka liječnici koji su se brinuli o njemu u posljednjem razdoblju njegova života. Liječnici Josef Kasios, Damitris Papa Mihail, Petros Agatanelou i Mihalis Protopapas izjavili su da je nadbiskup Krsostomos I istaknuta i važna figura Ciparske crkve. Vaše mišljenje nam je važno, stoga nam ostavite komentar koji nam govori što mislite o smrti nadbiskupa Krsostomosa II.